Sa nama su tri profesorke, tri vrhunska stručnjaka u oblasti fertiliteta. Dobrodošlicu želim doktorki Svetlani Vujević, koja je specijalista endokrinologije Kliničkog centra Srbije. Dobro nam došli. Sa nama je doktorka Eliana Garalejić, načelnica odeljenja vantelesne oplodnje Klinike Narodni front. Dobro nam došli, doktorka. Hvala. I tu nam je doktorka Vesna Kopitović, takođe stručnjak, ginekolog i stručnjak oblasti steriliteta i fertiliteta. Drage dame, dobro nam došle. Iz vašeg iskustva, šta je pokazala praksa? Da li su u većem problemu žene ili muškarci? Nažalost, sada su u velikom problemu i muškarci i žene. Ranije su se mnogo manje ispitivali muškarci i bilo ih je sramota da dođe na pregled. Pre 30 godina to je bilo retkost, sada je to obaveza. I u poslednjih 10 godina vidimo dramatičan porast problema, odnosno lošeg spermograma kod muške populacije. Zbog čega je to tako? Način života je zaista drugačije. Stresan je, neuredno jedu brzu hranu. Nažalost, danas je vrlo teško i pronaći muškarca koji ima baš idealan spermogram. Zbog toga je Svetska zdravstvena organizacija snizila kriterijume šta je to i kakav je dobar spermogram. I on se mnogo razlikuje danas u odnosu na pre nekoliko, a naročito u odnosu na pre 20 godina. Ono što je novina je da mlade žene u periodu od 30. do 35. godine, kad se ne bi očekivalo, imaju veoma malu rezervu jajnih ćelija. To je rezervisano za žene posle 40. godine. A sada nama svaka druga, treća žena dođe... To znači sve ranije je problem. Dođe koja nema nikakve simptome, niti ima neuredne menstruacije i misli da je zdrava i ne dolazi do trudnoće, što ne mora ni da bude razlog, ta mala rezerva. I mi otkrijemo da je zaista kod nje količina preostalih jajnih ćelija kao da ima 40, a ne 30 godina. Mi danas živimo u vreme kada može tačno da se proceni kolika je rezerva jajnih ćelija. Ja ne želim da neko kaže, vi imate 40 godina, ne želim s vama da radim, vi nemate jajne ćelije, jer to nije istina. Kad žena izgubi menstruaciju i kad godinu dana nema menstruaciju, ona ima još 1000 do 2000 jajnih ćelija, od kojih je većina loša, tačno je. Ali niko ne može da kaže nemate jajnu ćeliju. Neko se rodi sa više, neko sa manje jajnih ćelija. Zamislite pacijentkinju koja u 18. godini je u menopauzi. Pa što da pričamo, ona ima 18 godina. A šta reći sa onom od 45 ili 50, a ima još jajnih ćelija? I reći će, pa ja sam uspela, da je problem. To je individualna stvar. I to, znači, individualno. Ako godinu dana nezaštićenih odnosa neko za godinu dana ne uspe da ostvari trudnoću, ne treba čekati i treba postaviti pitanje, a zašto? Naš Centar za istraživanje javnog mnjenja programa i auditorijuma RTS-a vas je pitao da li poznajete osobu ili par koji ne može da dobije dete, a evo i rezultata. Da, 49,5. Dakle, možemo da kažemo da svaka druga osoba u Srbiji poznaje osobu ili par koji ne može da dobije dete. Da li radimo mi nešto žene što nam na dnevnom nivou smeta, muškarci što nam na dnevnom nivou smeta i remeti, da kažem, mogućnost ostajanja u drugom stanju? Ako je muškarac gojazan, da je onda, bez obzira što je dobar spermogram, mnogo manja šansa da će biti oplođene jajne ćelije i biti veća šansa da će beba pobaciti, da će doći do pobačaja žene. Znači, debljina je nešto što je bolest i mi insistiramo da oslabe oba partnera, naročito žena. 90% pobačaja je zbog toga što to dete genetski ne valja. Mi to ne možemo kompletno da proverimo i dalje, bez obzira, makar uradili sve analize koje na svetu postoje, mi ćemo imati veliki broj pobačaja i veliki broj neuspešnih vantelesnih. A pitali ste za ljude koji su zdravi zašto nemaju decu. Jednostavno, mi nismo ni sigurni da su zdravi, ali je današnji stupanj medicine limitiran. Ali, logično, prvo se uvek proba prirodnim putem i evo istina i zabluda u vezi sa začećem, prirodnim začećem, pa da ih prokomentarišemo i objasnimo. Ležanje i podizanje nogu odmah posle odnosa povećava mogućnost trudnoće. Nema nikakvog smisla, jel? Dakle, druga zabluda, korišćenje biljnih preparata, estrogena, lekovitih čajeva i sličnog, utiče na plodno žene. To žene jako vole da rade i da rešavaju sopstvene. Obrnuto, vi kad u kontraceptivnom sredstvu imate estrogen, vi kad u prvoj fazi ciklusa date estrogen, vaš organizam shvati, što je inače funkcija jajnika da u prvoj fazi proizvodi, i kaže, aha, ja imam estrogena, neću da pravim folikul jajnu ćeliju. Oni stvari rade sebi kontracepciju. Tačno. Dakle, na svoju ruku nikakav estrogen, nikakvi lekoviti čajevi. Istine slede, ovulacija je individualna stvar i ne dešava se uvek 14. dana menstrualnog ciklusa, je li tako? Tako je. Može i 5. može i 28. A da vas pitam, neke žene uopšte ne umeju da prepoznaju svoju ovulaciju. Neke imaju neke male tegobe pa ih nešto izaboli i drugačije se osjećaju, ali one koje to nemaju, kako da prepoznaju? Koji je siguran način da vi otkrijete kada vam je ovulacija? Pregled kod doktora je jedini siguran način, kada izvadi krv i vidi na ultrazvuku. To je jedino sigurni, postoje nesigurni koji su zaista vrlo individualni. Pa je li to znači da je, recimo, u tom periodu kad pretpostavljate da je ovulacija, dovoljno jednom imati odnos ili je baš suprotno, jer se insistira da to bude često i mnogo, znate, možda i kontraindikovano, jel? Tačno je, spermatozoidi žive 72 časa, a jajna ćelija je sposobna da bude oplođena svega 12 sati. Znači, treba naći tih 12 sati. Njima se predlaže, ako je taj ciklus na 28 dana, pa pretpostavljamo da je ovulacija 14. u periodu od 10. do 18. da imaju odnose na drugi dan. Tako će imati kontinuirani priliv spermatozoida i jedan od njih će naći jajnu ćeliju. Evo su i muškarci su na redu. Normalan broj spermatozoida kod muškaraca se drastično smanjuje proteklih decenija. Govori se o ogromnom broju, je li tako, koji je pao kod muškaraca, pa se pominje da je sa 70, u stvari, granica spuštena na 20 miliona, je li tako? To je sve tačno, ali da vam kažem, muškarci su u neuporedivo boljem položaju od žena. A s obzirom da se obično muškarci prvo jave urologu, volela bih da sada pogledamo i šta kaže urolog, koji su najčešći problemi. Ono što je sigurno da je dijagnostikovanje muškarca mnogo lakše. Jednostavno, davanjem njegovog materijala, njegove sperme, analiza toga već nam ukazuje da li se radi o nekom poremećaju spermatogeneze, da li imamo, to se zove nekako, ili smanjen broj spermatozoida, oligospermija, usporen, astenospermija, ili ga uopšte nema, spermatozoida ne stvara, to se zove azospermija. Uzrok azospermije može da bude ono što je i najteže i nemoguće lečiti, to je genetska anomalija. Ako prođe tu genetsku analizu, zahteva određene ispitivanja hormonska, pre svega, jer su hormoni najvažniji u našem polnom sazrevanju, naravno tu uz maksimalnu stimulaciju testosteronom tih testisa, na prirodnim testosteronom, ne davanjem, to je najopasnije nešto što se greši danas mnogo još uvek, daju se preparati testosterona, to ubija i ono malo testisa, pogotovo kod pacijenata potencijalnih koji se bave bildovanjem, koji koriste androgene i testosterone. Treba da skrenem pažnju na to, je to vrlo česta pojava i ako je to sve u redu, onda dobijamo otprilike muškarca ima fizički normalne testise, kome ne znamo uzrok zbog čega je sterilan. Onda se odlučujemo na punkciju testisa, ako ni tu ne nađemo ništa, na biopsiju. Takozvanom mapping biopsijom, biopsijom sa više mesta iz testisa, mi možemo, eventualno naletimo na neki spermatozoid koji se onda zaledi, krioprezervacijom se pripremi i može da se koristi nekoliko godina za vantelesnu oplodnju. Ono što su česti uzroci su urođene anomalije položaja testisa, to su mali testisi manji koji imaju sposobnost lučenja hormona, muškog hormona, razvija se normalan muškarac, ali nemaju mogućnost stvaranje spermatozida uz lekove koji su ili suplementi ili su hormonski lekovi, blagi, to jest ne direktno hormonski, nego lekovi koji stimulišu prirodno stvaranje testosterona, može da se popravi to stanje. Međutim, ono što i naravno manje operacija koja traje 15-20 minuta, pacijent ambulantno se radi i može odmah kući da ide i u određenom broju slučajeva može da dovede do poboljšanja. Stresni posao, stres sa novcem utiče na funkcionalni deo životni, kao što nam stvara stres i razne bolesti, kao što su kardiovaskularne bolesti, on posebno utiče na spermatogenezu. Vožnja bicikla, preterana vožnja, kao i sve drugo u životu, preterano za ljude koji su prošli svoju mladalačku fazu, onu kad su imali snage, po meni je dosta štetna. I naravno tesne gaće, testisi treba da pogotovo leti kad je vrućina ili da se hlade u vodi ili da se nose šire gaće da bi oni mogli da održe temperaturu koja ne ugrožava pokretljivost spermatozoida. Ono što je vrlo važno i kod žena se sve češće javljaju neki, da kažem, uobičajeni problemi. To su policistični jajnici. Neke žene imaju insulinsku rezistenciju koja je u vezi sa ovim policističnim jajnicima. Pa će se reći i da su jajovodi zapušeni, da su česte infekcije, da je tu i neka endometrioza. Pa šta od svih tih faktora zaista najviše remeti i na šta najčešće naiđete kad uradite dijagnostiku kod žena? Pa ne, vidite, svi ti faktori su uzroci. Prvo, nedostatak ovulacije. I ono što ste rekli, policistični jajnici. Oni su sklone maljavosti, aknama, retkim menstruacijama, inzulinskoj rezistenciji. Znači, imamo razne detalje koje ukazuju da to su policistični jajnici. Kod njih, naravno, da treba, ako ćemo da dođemo do deteta, treba stimulisati te jajnike. Ako je to mlada devojka koja ne želi decu, njoj je dobro došla kontracepcija. Znači, različita je sfera. Sada želimo decu i policistični jajnici su najzahvalniji način i najveća grupa žena ostaje trudna. Najlakše se reši, jel? Tako je. Mnogo teži način jeste endometrioza. Jedna bolest koja uopšte nije jednostavna. Bolest koja zaista sve genitalne organe žene napada. Endometrium, unutrašnji sloj matrice koji se raselje napolju, van matrice gde normalno ne pripada. Kako on izađe napolju? On izađe raznim teorijama. Do sada svet nije dokazao kojom, ali se smatra da je imunološka teorija najčešće. Ove žene koje imaju endometriozu imaju samo dva simptoma zbog kojih se javljaju. Bolne menstruacije i bolne odnose. Jedan veliki procenat tih žena će završiti vantelesnom oplodnjom i imati realno i lošiji kvalitet ćelija i manji broj folikula i manje embriona, ali nauka još nije dokazala da kod vantelesne je i manji broj dece. Znači, one će praktično doći do deteta kao i one žene što ne imaju, ali sa zaista smanjenom ovarijalnom rezervom, sa jednom mukom i nas kao ginekologa da izvučemo i da dobijemo nešto i pacijenata koji prolaze za 1, 2, 3, 5 puta i možda završi na donaci. Znači, endometrioza je jako važna da lekari u svojim sredinama prepoznaju. Ona se vidi ultrazvukom ukoliko se dešava na jajniku. Ne vidi se ničim osim ako se uđe u trbuh i uradi laparoskopska procedura ili se to isto uradi transvaginalnim putem, onda ćete dokazati da imamo endometriozu. Doktorka, izvinite da vas pitam, često se pominje endometrioza, ali da li je hormonski uzrok nastanka endometrioze ili je nešto drugo u pitanju? Endometrioza je urođeno, autoimuno, doživotno oboljenje. I operacija ciste endometrioidne ne znači da je završeno lečenje ili da je osoba izlečena. Stav je da ako devojka sa 18 godina ima jako bolne menstruacije, treba joj uvesti kontraceptiv, pa dok se ne dokaže da nema endometriozu. Na drugoj strani neće uspeti ni vantelesna ako ta osoba nije pripremljena i njen endometrium nije pripremljen za uspeh. Najčešće već posle 30. godine treba raditi vantelesnu kod njih, ali ukoliko su prethodno pod kontracepcijom izmenjeni imuni parametri, imuni odgovori, sva ta autoantitela koja se ne rade rutinski, zato ako kažemo urađene su sve analize, ma nikad nisu sve urađene. Urađen je mali deo za orijentaciju. Ako neko ima insulinsku rezistenciju, ima parametre vezane za trombofiliju, multiplicira se uzrok neprihvatanja embriona u suzokoži matrice. A ako se pomeša sa endometriozom, ponovo se multiplicira i ako ta žena nije minimalno 6 meseci pre vantelesne bila tretirana od svih ovih parametara uz dobar higijensko-dijetetski režim o kome govorimo, a na osnovu njenih analiza, iako nije išla na spavanje u 10 uveče, jer ritmovi spavanja su jako važni za ostajanje u drugom stanju, nema uspeha vantelesne. To znači da mora bar 8 sati da se spava ili... Važno su 2 sata spavanja pre ponoći. Zašto? Ako mi tad spavamo, luče se antistres hormoni koji onda utiču povoljno na ceo sistem žene. Drugo, žena koja je napeta, mi volimo da kažemo kakav ima mozak, takvi su jajnici. U smislu, ako smo mi napeti, nervozni, očekujemo previše, takvi su jajnici. Takav je simpatikus i parasimpatikus i sistem jajnika. I nema prihvatanja jajne ćelije od strane endometriuma. Šta je sa štitnom žlezdom, sa hipofizom, sa nadbubrežnim žlezdama? Da li one mogu da dovedu do toga da trudnoće nema, da se ne realizuje? Zna se tačno koji se hormoni rade, da ne opterećujemo javnost široku, ali nedovoljno je ono što se rutinski radi, ono što država traži ili komisije, jer zapravo nije dovoljno. Treba proširiti i treba napraviti spektar nečega što je ispravljivo, uključujući i faktore za endometriozu i neke autoimune stvari i sve skupa, to ne košta tako mnogo i ne čekati drugi pobačaj. Mogu li infekcije, česte infekcije koje možda čak i ne osjeća i žena i muškarca dovedu do problema? Mogu i naročito danas kad je najčešće infekcija hlamidijom. Žena nema skoro uvek nikakve tegobe, nije ni svesna da uopšte je inficirana, a mi naročito ukoliko radimo laparoskopiju iz nekog razloga kod te žene vidimo mnogobrojne priraslice i jedna kao vrlo česta komplikacija jeste ta da su jajovodi zatvoreni. Ukoliko su zatvoreni jajovodi kod pacijentkinje, kod žene, onda ona nikako ne može da ostane u drugom stanju. Par bi trebao da dođe kod doktora koji se time bavi. Posle detaljne analize, zavisno od toga koliko godina ima, i posle ginekološkog pregleda i ultrazvučnog pregleda i uvida u spermogram, kreira se dalje put. On je individualan i različiti za svakog pacijenta. Nije zaista svejedno da li žena ima 25 godina ili ima 39 godina. Pa šta još osim vantelesne? Zna se za inseminaciju, jel? Pa da nam pojasnite još neke metode koje nisu vantelesna, a opet rešavaju, da kažem, komplikovane situacije. Inseminacija podrazumeva da morate imati odlične jajevode, prohodne jajevode, jajnike koji će da reaguju na neki stimulator i da morate imati relativno dobrog supruga. Šta to znači? Kod onih pacijenata kod kojih je smanjena pokretljivost, ti ljudi su kandidati za inseminaciju. Suprug taj svoj uzorak koji je relativno dobar daje na obradu, obrada se daje u embriološkoj laboratoriji, traje otprilike oko 40 minuta, 45, zavisno kojom metodom se radi, i onda se dobiju oni najpokretniji, najbolji spermatozoidi koji se stave u medijum i na dan ovulacije tečnost ubaci se u matericu, mnogo nepoznanica tu ima. Zato je uspeh inseminacije svega 15%. Ako radite 3 inseminacije, svet kaže 6 i sva nauka kaže 6. Vi onda imate opciju, dobro, uradit ćemo 3 inseminacije i onda zaista ako to ne uspe idete na vantelesnu oplodnju i to je korektno. Kako tačno izgleda priprema za vantelesnu? Dve su stvari. Jedno je priprema da bi se vidjelo da će žena proći za komisiju, a drugo je priprema za samo što vi kažete vantelesnu. Ova prva priprema koja je profesorka Kopitović isto rekla, koleginica, se stoji od niza nekih neophodnih analiza koji pacijenti, zavisno od toga gde žive, mogu da urade za 2 do 3 odlaska u laboratoriji. To može jako brzo da se uradi, onda vide se sve analize, izanalizira se i napravi se plan u određeno vreme. Ako je kratak, kad dobije menstruaciju, potrebno se javi u centar, tada će biti uređene neke analize, uradit će se ultrazvuk i počet će se sa terapijom. Stimulacija u proseku traje 10-ak dana i ona je 10-ak dana obavezna da ujutru izvadi krv, popodne dođe ili u 12 sati, zavisno od centra, dođe na ultrazvuk i da primi terapiju. I ona je potpuno slobodna sve vreme. Ono što zabranjujemo jeste da radi fizičke teške poslove, da ima odnosa. I posle 10-ak dana, kad mi vidimo da je odgovor jajnika dobar, da imamo dosta folikula, zakažemo hirušku intervenciju i žena zna da će za 2 dana u toliko i toliko sati doći na tu intervenciju. Potrebno je da nekoliko... Da bih pojasnila i onima koji nas sada gledaju, cilj cele te procedure i terapije je da se dobije što više jajnih ćelija. Jeste, da se dobije veći broj jajnih ćelija, jer mi prvo ako imamo više folikula, a uvek imamo kad dajemo te lekove više folikula, neki su prazni. Pa od dobijenih 7-8 ćelija, 2-3 ćelije su možda neupotrebljive. Ne, nego su neupotrebljive. Pa onda imamo 4-5 ćelija koje su dobre, pa onda sa spermatozoidima pravimo bebe, pa onda od 5 tih dobrih ćelija uopšte ne dobijemo. Kod 2 ćelije se ne razvije embrion, pa recimo ta 3 embriona, 1 ne valja, 2 valja. Znači stalno se smanjuje, najčešće smanjuje taj broj, zato nam je potrebno veći broj ćelija da bi dobili optimalan broj embriona i da bi po mogućnosti imali i višak embriona koje možemo zamrznuti. A ono što je ogromna prednost i što ne bi smeo ni jedan par sebi da dozvoli i da dopusti da mu se bace embrioni, zato što ti embrioni su zaista koji mogu da se zamrzne. Postoji ogromna verovatnoća da će posle odmrzavanja preživeti, i ako oni prežive i ako izgledaju lepo pod mikroskopom, daće decu. I zbog toga je veoma važno da žene imaju mogućnosti, sad da rade to o svom trošku, ali da imaju mogućnosti da zamrznu, odnosno parovi da zamrznu embrione, jer to je po meni najveći greh da vi živo biće de facto da propadne, uništavate. A sada bih voljela da pogledamo kako kod steriliteta mogu da pomognu integrativne metode lečenja. Čućemo od doktora Momira Dunjića. Hiljade i hiljade radova koji govore koliko je takozvano neionizujuće ili radiofrekventno zračenje štetno i koliko može puno uticati na samo zdravlje, ali i na reproduktivnu funkciju. Od svih tkiva, testis najosetljiviji na neionizujuće zračenje, mobilnih telefona, kompjutera, Wi-Fi-a itd. Zbog toga se obavezno savjetuje da se mobilni telefon ne nosi uopšte uz telo, a kamoli, kao što najčešće momci nose u prednjim džepovima pantalona, što je izvor bliži reproduktivnim organima, to je njegov uticaj i štetni efekti veći. Jedan od najčešćih uzroka jesu infekcije u nastanku infertiliteta. Postoje metode, poput različitih rezonantnih dijagnostičkih metoda, koje otkrivaju te takozvane skrivene infekcije ili subkliničke infekcije koje za sada standardnim testovima ne možemo da otkrijemo, kao što je hlamidijalna infekcija, a svi znamo da je, recimo, hlamidija trahomatis jedan od najčešćih uzročnika infertiliteta. Ona može da bude jedna od najčešćih uzročnika i pobačaja ili prevremenih porođaja, a adekvatnim lečenjem, recimo, hronične hlamidijalne infekcije možemo pomoći da se u procesima vantelesne oplodnje održi plod, tako da postoji mnogo radova koji potvrđuju da je skoro 50% beba dobijeno više u kombinaciji akupunkture i upotreba konvencionalnih procedura u vantelesnoj oplodnji. Sa akupunkturom možemo jako dobro da stimulišemo spermatogenezu, možemo da indukujemo i da stimulišemo ovulaciju, posebno kod devojaka i žena koji imaju sindrom policističnih jajnika. Druge neke grane koje podrazumevaju različite laserske grane koje su slične akupunkturi, kada se iskombinuju, kada imamo jedan individualni pristup pacijentu, odnosno par u ovom slučaju kada pričamo, nađemo uzroke, a onda ove i rešavamo. Nekom je uspio iz prvog, nekom iz trećeg puta. Neki odu u inostranstvo, pa tamo uspeo, u Srbiji nije uspelo. Sada, postoji li išta što garantuje uspeh vantelesne oplodnje? Uopšte, zašto neko mora da proba 3 puta, nekom je uspeo iz 1. puta, nekom iz 10, jel? To je ono što zanima sve parove. Procenti se razlikuju i zbog toga što je različiti nivo znanja i zbog toga što je različiti nivo opreme. I nije svejedno da li vi imate, zbog toga što nemate para, jedan inkubator koji otvarate 100 puta i menjate unutra određene parametre koji su jako važni za jajnu ćeliju, spermatozoide i embrione, ili ako vi imate 50 tih inkubatora, pa svaki pacijent u jednom. I zbog toga sad Amerika, zbog toga što daje mnogo više para na opremu, ima bitno veći uspeh nego Evropa. Do skoro Evropa imala duplo bolje rezultate od Amerike. Ali ni to je Americi, možda date $1 milion. Garancije nema, zadnju reč ima priroda. I tu nismo gospodari svega. I verovatno i nećemo biti nikada. Doktorka, mnogi će i reći da im nije uspelo ovde u Srbiji, ali da im je uspelo u inostranstvu. Zašto? Šta se to tamo radi pa tamo uspe, a ovde ne uspe? Evo, nama je uspeh 35 godina, ja stalno podlačim godine, i niže, preko 60%. Kako idemo niže, tako se uspeh smanjuje. To je istina, to je medicina. I na nama je da kažemo ljudima, da li ste vi za to da imate uspeh sa svoje 43 godine ispod 5% ili ćete donacijom dobiti preko 50%. Na nama je da kažemo, na njima je da odluče. Znači, donacija jajnih ćelija apsolutno će dobro doći u ovoj zemlji. Ali ono što moramo da budemo jasni, kada govorimo o donacijama, jajnih ćelija, onda to nije dete od genetskog materijala žene koja ga je rodila, je li tako? Ukoliko je donacija jajne ćelije, ukoliko je donacija spermatozoida, onda to neće biti dete od genetskog materijala oca, je li, budućeg oca. Jesmo dobro razumeli? Znate kako, žena, po našem ustavu, žena koja rodi je majka. Tako je, u svim zakonima sveta je tako. Znači, pođite od toga. Vi ste srećni jer ste trudni. Taj embrion koji je donirana ćelija, taj njen suprug, budući otac, je genetski otac. Ona nije genetska majka, ona je gestacijska majka. Ona nosi to dete. Ona ga rađa i postoji jedna oblast koja se zove epigenetika. Ta čak deca i liče na te mame. Ja jako volim da vidim te žene koje su došle iz Praga ili bilo gde, pošto mi to ne radimo, i to je sjajno. Vi danas imate mogućnost da rodite dete na taj način. Dakle, u Srbiji ne možete dobiti legalnim putem, naravno. Nikakvim putem. Tuđu jajnu ćeliju. To mora da se radi u inostranstvu. To je jedini razlog zašto idu u inostranstvu. Kada je kraj, što kažu, kad možemo da proglasimo da jajna ćelija više ne može da se iskoristi, da je nema? Postoji li neki način kada već, recimo, vam kažu vi nemate jajne ćelije, da se nešto učini da se one ipak vrate, pa u maloj meri ili kako god? Evo, ako govorimo o ženama, posebno koji imaju manje od 40 godina, te čuvene 40, ali evo manje od 40 godina, na primjer žena ima 26 godina i ušla je u prevremenu menopauzu i ima tamo neki hormon FSH povišen, jer one već sve znaju o hormonima redom i čak se i plaše nekih cifara, jer se informišu. Kada ima smisla njoj reći da ide na donaciju? Do sada je bila priča, pa vi stvarno nemate jajne ćelije, je taj hormon jako visok. Međutim, kroz naš rad smo došli do sledećeg, da davanjem odgovarajuće terapije ženskim hormonima u većim dozama nego uobičajenim i ne postoje zvanično protokoli koji su do sada objavljeni, bilo je nekoliko studija, kada se spusti taj nivo na normalu, vidi se imali porasta jajne ćelije. I dešavalo se u tim situacijama da su ostvareni porast jajne ćelije, da je žena ostala u drugom stanju u vantelesnoj oplodnji koja podrazumeva samo spajanje spermatozoida sa tom njenom jajnom ćelijom, bez injekcije koje se daju klasičnih protokola. Ako hormonski status ispravimo, te takve loše hormone uvedemo u red i ako u sledećih 6 ciklusa zaista nema porasta jajne ćelije, šta će se desiti? Njena sluzokoža materica će biti pripremljena ako treba i za doniranu jajnu ćeliju i za ostajanje u drugom stanju. Među vremenu, ona će se psihički stabilizovati, bit će bolja. Zašto psihički? Pa zato što nedovoljne koncentracije hormona daju preosetljivost, razdražljivost, depresivnost. Ona će biti jedna stabilna žena i prihvatit će donaciju na drugi način. I upravo evo sada treba da izađu radovi o tome kojih nije bilo do sada, zato mnogi centri i ne znaju o ovome i to izgleda još neuobičajeno. A vrlo su blage procedure, odnosno nikakva agresivna terapija koja bi im se inače davale jer nemaju menstruaciju, jer su ušle u menopauzu pre vremena. Znači, za jako mlade žene to ima smisla pratiti nekada i duži period. Ali za žena koja ima preko 45 godina, tu i da nešto izađe, to neće valjati. Zbog toga su na osnovu mnogobrojnih... Znači, posle 45. ne može se uticati na kvalitet jajne ćelije. Ne može da bude zdravija, mlađa, bolja. Vi ne možete da utičete nikad. Priroda je priroda i mi dobijemo ono što izbaci priroda. Mi utičemo na kvantitet. Kvalitet je takav kakav jeste. To možda nije ni loše objasniti devojkama da one mogu da zamrznu svoju jajnu ćeliju. One mogu da zamrznu i to je jedno od rešenja, ali... Samo reći tim devojkama da to nije sigurno rešenje, jer mogu da se odmrznu sve ćelije i da propadnu ili možemo da dobijemo i bebice, ali da taj trudnoće ne uspeju. Znači, to nije sigurno rešenje, a svakako je bolje nego ne uraditi ni to. Nama slede istine i zablude upravo o vantelesnoj oplodnji i evo da ih pogledamo i prokomentarišemo. Bebe dobijene procesom vantelesne oplodnje imaju veći rizik za dobijanje urođenih bolesti. To vrlo često može da se čuje, čak i neko da ne kaže to, mnogi to misle. Netočno. Procedura vantelesne oplodnje može se ponavljati beskonačno mnogo puta. Koji je to neki broj da kažete? Dok ima ćelija, ne postoji broj kao broj. Dok žena ima jajnik, neka počne sa 20, zato što muškarac jedva da ima 2-3 spermatozoida. Pa to traje, jer mu je grozan spermogram. Da. Znači, dok ima jajne ćelije, do te može se raditi. A postoji li neki broj kad vi kažete, recimo, neko radio 10 vantelesnih, jer što nemojte više, ovo je za vas mučenje, šanse su male? Nekad i posle prve vantelesne to kažete, ako vidite da je slučaj težak. Evo, recimo, moja koleginica koja sa mnom radi imala je 25 puta vantelesnu oplodnju sa jednim jajnikom, posle 25 puta ona je rodila blizance. Bravo. Kad sam je pitala da li je to vredelo 25 puta svugde u svetu, ona je rekla, to nema cenu, ta radost. Broj koji vi hoćete da probate zavisi isključivo od dve stvari. Koliko imate ćelija i koliko vam finansijske mogućnosti dozvoljavaju. Ako bi država platila 25 puta, verujte mi da bi vaša anketa bila potpuno jasna, da bi svi rekli da išli 25 puta. Tako je. U većini slučajeva problem sa plodnošću ima žena, a ne muškarac, to smo i objasnili, jel? Da prokomentarišemo istine. Vantelesna oplodnja je jedina i poslednja opcija u lečenju steriliteta. U nekim situacijama i jedina i poslednja, a nekada bi trebalo probati nešto drugo pre toga. Zaleđeni embrioni su jednako zdravi kao i oni koji su odmah iskorišćeni. Jedna velika studija urađena da sva naša deca koja su rođena iz odmrznutih embriona, ja ih zovem mali eskimčići, su bolja, zdravija i dobra, što znači da ako mi sve zamrznemo embrione i ubacimo u onom prirodnom ciklusu, potpuno prirodnom, čak bude i veća stopa. Poslednja istina. Procedura vantelesne oplodnje ne zahteva dugotrajan boravak u bolnici. To je ono što žene, mi verujemo... Ne zahteva nikakav boravak, 2 sata boravka posle intervencije, posle anestezije. Pa žene zamišljaju, znate, da sad to traje mesecima. Ja samo želim da sklonim tu zabludu. Nema naučnih dokaza da će 2 nedelje ležanja doneti veći broj živorođene dece u odnosu na 5 minuta. Znači, 5 minuta ležanja u Belgiji žene idu da rade. Odmah posle transfera. U Nemačkoj takođe. Naše žene vole da leže, mi im damo statusu? Apsolutno, i naredni 2 nedelje. Znači, to nije dobro, nema potrebe. Sve što se desi, dešava se odmah. Odlično. I važan je spenski rad, da žena ne radi noću, bar 3 meseca pre vantelesne. E, to bi morali poslodavci da znaju. I naravno i muškarac, ali tek ekstra žena. Nadamo se da će biti razumevanja. O tome treba isto voditi računa. Doktorke, profesorke, mnogo vam hvala što ste nam bili, što ste nam ovako detaljno i dobro objasnila ovu problematiku koja, verujem, zanima, nažalost, sve veći broj parova. Nadam se da ćemo se vidjeti još neki put. Hvala vam.